Morate mi vjerovati. Tebi. Znači, hoćeš mi reći da je moja kći mala lažljivica. Obično. Ne, nisam to htio. Ti hoćeš reći. Nisam to htio. Nego... Molim vas, pustite me. To ovisi o tebi. Evo, napravit ću sve što vi hoćete. Ja? Koliko brzo trčiš? Kako to sad vede? Molim vas, nemojte! Tako se boli se život. Pa bježi, čovječe! Hoćeš živjeti? Bježi!